Dobrodošli u Biser Zagorja. Čisto, skriveno i netaknuto područje smješteno u zapadnom dijelu med bregima Zelenog Zagorja. Biser Zagorja područje je triju susjednih općina, Tuhelj, Klanjec i Veliko Trgovišće, smještenog na jugozapadu Bajke na dlanu, Zagorja. Područje je to sačuvane prirode, bogate kulturne baštine i povijesnog nasljeđa. Spojeto ljekovite vode, tradicije i predivnih pejzaža prošarenim vinogradima. Veliko Trgovišće je prvo mjesto koje će vas pozdraviti na samom ulasku u Zagorje iz smjera Zagreba uz obalu rijeke Krapine. Veliko Trgovišće je poznato prije svega po tome što se tu rodio prvi hrvatski predsjednik, dr. Franjo Tuđman. U mjestu se, osim njegove rodne kuće, nalazi i spomen škola, te crkva Blažene djevice Marije od 7 žalosti. Postoje dvije šetnice kojima možete prošetati. Predsjednikov put radi krug oko Velikog Trgovišća, dok se druga proteže prema kapelici Svetog Jurija, sa koje se pruža predivan vidik. Zakoračite u bajku, uživajte u vjetru koji se igra s leptirima i nježno miluje brežuljke. Znate li da u Zagorju postoji 33 dvorca, kurija i utvrda? U ovoj bajci imate 50-ak biciklističkih ruta, 12 konjičkih ruta te brojne šetnice. Birajte želite li šetati, voziti bicikl ili jahati prekrasnim stazama među bajkovitim brežuljcima ili upoznati bogatu prošlost i kulturnu baštinu ovog kraja. Kada se umorite od aktivnosti u prirodi, odmor potražite u nekom od objekata, luksuzno uređenih vila ili kompletno opremljenih apartmana i kuća u privatnom smještaju ili u moderno uređenom kompleksu hotela Vel u Tuheljskim Toplicama uz art and spa doživljaj ili u obiteljskim objektima, hotelu Semi u Velikom Trgovišću, pansionu Stara Vodenica u Klanjcu i noć i dan u Tuheljskim Toplicama. Glamping Village Terme Tuhelj osigurat će vam nezaboravni luksuzni doživljaj uz potrebnu intimnost boravka. Terme Tuhelj su centar modernog wellness turizma, smještene na samom izvoru termalne vode i ljekovitog blata. Uz bogatstvo wellness ponuda Spa Evita centra i svijeta sauni, nezaobilazni je posjet čarobnom vodenom planetu, najvećem kupalištu u ovom dijelu Hrvatske. U blizini Tuhlja i Tuheljskih Toplica nalazi se Klanjec, romantično kulturno-povijesno središte zapadnog dijela Hrvatskog Zagorja. Grad Klanjec smjestio se na samoj hrvatsko-slovenskoj granici, podno 511 metara visoke Cesarske gore, sa čijih se vrhova pružaju prekrasni pogledi na dolinu rijeke Sutle. Njegove tajne još od doba Erdodija skrivaju desetljećima Franjevački samostan i drugi sakralni objekti, te moderna galerija Antuna Augustinčića i studio galerije, a duh Antuna Mihanovića živi i danas. Raznolikost turističke i gastro ponude i broj manifestacije na ovom području oduševit će svakog posjetitelja koji će pronaći nešto za sebe u blizini mjesta boravka. Književne i likovne večeri, koncerti, kazališne predstave, vjerska događanja i procesije, sportska događanja i pučke veselice uz očuvanje tradicionalnih običaja dio su ponude tijekom cijele godine koja će vas sigurno razveseliti i zabaviti.
Dok wellness ponuda mamina odmor i opuštanje, vinske ceste, muzeji, dvorci, neodoljiva priroda uz vrhunsku gastro i enološku ponudu jednostavno pozivaju na istraživanje i prepuštanje. Ovoliko bajkovite ljepote, dvoraca, brežuljaka nećete naći nigdje. Spoj povijesti i predivnih pejzaža oduševit će vas. Ako netko kaže da bajke ne postoje, ne vjerujte. Jedna bajka je upravo ovdje u srcu Hrvatske na samo sat vožnje od Zagreba i čeka vas. U biseru Zagorja odaberite svoju čarobnu priču u malom.